na ponos svih u nas, povjerenje koje nam je dao gospodin gradonačelnik. Vi zapravo vidite da sveučilište do sad prikazuje zapravo rezultate. Dobili smo zadaću, odradili je, prezentirali. Ono što mi je drago je da će biti otvorena javna rasprava. Svi su dobrodošli sa svojim prijedlozima, komentarima. Brojni naši ugledni stručnjaci, profesori, znanstvenici su itekako doprinijeli da ova strategija ugleda svjetlo dana. Evo tu je moja prorektorica, profesorica Vranješ Markić, profesor Muštra koji je bio koordinator. Vi znate kako to ide, i COVID nas je zadesio, međutim rezultat je tu. Ono što je svima nama bitno, a to je rast, razvoj i napredak našeg grada, ne samo našeg sveučilišta. Sveučilište je, imali ste prilike čuti, postiglo zavidne rezultate na brojnim međunarodnim ljestvicama. Mi tako želimo i da naš grad zapravo itekako bude prepoznat kao jedan biser Mediterana. U tome smislu brojni su zahtjevi da se pojedine ekspoziture, ako hoćete i razvojnih kompanija, u razgovorima sa našim sveučilištem osnuju zapravo u gradu Splitu prije nego drugdje u našoj državi. Koje bi to? Pa evo, ova jedna iz Milana, Intertech, znači jedna razvojna kompanija za biotehnologiju. Gledali su pozicije u Zagrebu i okolici Zagreba, što je velika tako strateška stvar za sve nas. Oni kažu, no, bi bilo najdraže da dođemo u Split. I tu je predstavnik čovjek kome je majka sa Brača. Dakle, imamo perspektivu, imamo pozitivu i mislimo da svi zajedno zapravo trebamo graditi za, što ja uvijek kažem, sigurnost našeg življenja u svakom smislu. Ne samo u zdravstvenom, nego u smislu naših života, umjetnosti, privrede, poslova, turizma i ne samo turizma, što mi pokazujemo. Vidite, nema te stvari, tog problema kojeg mi ne možemo riješiti kad se zajednički uhvatimo u rješavanju. Čuli ste da je preko 80 naših stručnjaka sa sveučilišta radilo i doprinijelo da ova strategija bude danas tu prezentirana. Ja mislim takvim radom u ovoj jednoj predivnoj dvorani, evo drugi put sam tu i zaista me oduševljava, mislim da mi zapravo u Splitu imamo što pokazati i da je zapravo super živjeti u Splitu, jer je tu iz pozicije Splita tvoj cijeli svijet. Evo, ja bi na tome. Hvala vam veliko.